Thank you.
pisma zapadne Engleske, identitet autora i skladatelja ove pjesme, do danas ostaje tajna. Mnogi vjeruju da je njezino porijeklo datira iz 16. stoljeća i bila je posvećena pjesnicima koji su nastupali za zabavu bogatih i moćnih. Većinom su je pjevala djeca u viktorijansko doba, dok su na badnjak išla izvoditi pjesme od vrata do vrata, nadajući se slatkim poslasticama. Najčešća poslastica u to vrijeme bio je puding od smokava. Pa tako i druga strofa u pjesmi govori: donesi nam puding od smokava kako bi trbuščići bili puni. Puding od smokava iz tog vremena preteča je modernog američkog Christmas pudinga. Smokve pomiješajte sa maslacem, šećerom, jajima, mlijekom, sjeckanim jabukama, sokom i koricom limunom, orasima, cimetom, klinčićima i džumbinom. Nakon miješanja sastojaka potrebno ih je kuhati čak 5 sati na barik. Recept možete naći na Facebook stranici Kuhačkog orkestra DVD Velike Gorica i naravno u boljim božićnim kuharicama. Popularna božićna pjesma The Holly and Ivy, ili kaj bi prima bi rekli, Božikovina i Bršljena. Prvi se put pojavila u tisku početkom 19. stoljeća, ali njezino podrijetlo seže u još dalju povijest. Božikovinom i Bršljenom ljudi ukrašavaju svoje kuće još od srednjeg vijeka i od davnina se vežu u slavlje zimskog solsticija, ali i za Božić. U ovoj pjesmi Božikovina predstavlja Isusa, a Bršljan njegovu majku, Djevicu Mariju. Kršćani su prepoznali bogatstvo simbolike u njegovom obliku. Poštrina lišća, podsjećena krunu od trnja, koja je Isusu, kralju nebeskom, u znak poruge stavljena na glavu. Crvene bobice podsjetnik su na kapi krvi koje je prolio za naše spasenje. A oblik lišća, koji nalikuje plamenu, upućuje na gorljivu Božju ljubav prema njegovom narodu. U kombinaciji činjenicom da Božikovina zadržava svoje svijetle boje i u vremenu došašća, prirodno se povezivala sa kršćanskim blagdanom. Good King Wenceslas, dobri kralj Vaclav, božićna pjesma koja govori o vojvodi Bohemije Vaclavu koji odlazi na put, prkoseći oštroj zimi, kako bi dao milostinju siromašnom seljaku na blagdan Svetog Stjepana, 26. prosinca, odnosno drugi dan Božića. Bohemija se nalazila na prostoru današnje Češke. Kralj Vaclav potpuno je proglašen kraljem i postao je zaštitnik Češke. Godine 1853. engleski pjesnik John Mason Neal napisao je tekst dok glazba potiče još iz 13. stoljeća. Uvodni broj kojeg ste čuli i navedene tri skladbe, aranžer Johnny Vinson fantastično je spojio u potpori pod nazivom Jazzy Christmas, koje smo otvorili učerašnji program. I sada je došlo vrijeme da vas srdačno pozdravim i zaželim vam ugodnu večer. Bravo! Ne sumnjam da će biti uz ovako sjajni glazbenik. Dobrodošli na 5. samostalni božićno-novogodišnji koncert Puhačkog orkestra DVD-a Velika Gorica. Ovaj Puhački orkestar jedna je sjajna zvjezdica u bogatoj povijesti DVD-a Velika Gorica, koji ime ovog društva i našeg grada pronosi i slavi diljem Lijepe naše, i to na najljepši način, glazbom. Predstavimo stoga ukratko domaćina ovog našeg glazbenog susreta. A tko to bolje može učiniti nego li predsjednik DVD-a Velika Gorica, gospodin Sven Fabijančić. Molim stoga simpatičnog Svena, ugodne glasa i stasa poput manekena, da mi se pridruži na pozornici i da nas pozdravi. Manekena. Dobro večer, dragi moji gosti, sve vas lijepo pozdravljam i još jedan put vam želim ugodnu večer na 5. božićno-novogodišnjem koncertu Puhačkog orkestra DVD-a Velike Gorice. Dozvolite mi prije svega da pozdravim naše drage uzvanike, a to je Vesna Fabijančić-Grižanić, potpredsjednica Državnog izbornog povjerenstva. Našeg uvaženog zamjenika gradonačelnika, velikog prijatelja DVD-a Velike Gorice, gospodina Nevena Karasa.
i našeg jako dobrog prijatelja, veličasnog župnika župe navještenja Blažene Djevice Marije, veličasnog Noberta Ivana Gopejivca. Isto tako htio bih pozdraviti i naše uvažene ravnatelje srednjih škola u gradu Velikoj Gorici. Dozvolite mi da u par kratkih crta kažem nekaj o našoj povijesti. Dobrovoljno vatrogasno društvo Velika Gorica osnovano je 1876. godine i već 146 godina djeluje pod geslom Vatrogasi brata spasi. A od 1930. godine uključuje Elimenu glazbu, prisutno od tad u obilježavanju svih značajnih manifestacija u Velikoj Gorici i Turopolju, na svim susretima vatrogasnih kuhačkih orkestara i drugim događanjima diljem Hrvatske. U jesen 2007. godine uspostavljena je suradnja sa DVD-a sa umjetničkom školom Franja Lučića iz Velike Gorice, gdje je učenicima u prostorijama DVD-a omogućena nastava skupnog muziciranja uz uključivanje novih članova orkestra. A na cijelom području vatrogasne zajednice grada Velike Gorice, koju čini 28 dobrovoljnih vatrogasnih društava, jedino DVD Velike Gorica ima u svom sastavu Buhački orkestar. Buhački orkestar DVD Velike Gorice ima 35 članova, mahom djece i mladih, kao što vidite, pod ravnateljstvom dirigenta profesora doktora Mire Tarija. Koji je značajno podigao kvalitetu izvedbe i obogatio repertoar orkestra brojnim dijelima domaćim i stranih skladatelja i svojim idejama. U 2017. godine orkestar je na ovom upravo mjestu organizirao svoj prvi samostalni božično-novogodišnji koncert. A večeras ćemo čuti jubilarni peti, a nadamo se da će to postati i tradicija. Do 7. fali. Za kraj vam želim da ovu večer uživate u našem nastupu i programu kaj smo vam pripremili. U svoje osobno ime, u ime svih članica i članova DVD Velike Gorice, želim vam blagoslovljene blagdane i sretnu i uspješnu 2023. godinu. A sad prepuštamo mikrofon i razgovor s njima. Malo amenu, pa on. Sveme, čini mi se da si dosta skroman, mislim da će se mnogi u ovoj dvorani večeras složiti sa mnom, ne da se nadaš da će postati tradicija, ovaj koncert mi zaista je postao tradicionalan, pa molim vas pozdraviti ovaj glazbeni kabin, veliki hvala. Hvala Svenu, a mi krećemo sa glazbenim programom u revijalnom tonu. Večeras će orkestar DVD Velike Gorice, Kuhački orkestar, predstaviti se sa skladbama svjetovnog i duhovnog karaktera, dakle, za svakog po nešto. Tako je za nas malo starije. Jalta Jalta poznati je hrvatski mjuzikl iz 1971. godine. Libreto za mjuzikl napisao je Milan Grgić, a autor glazbe je Alki Kabinu. Radnja se odvija na Jalti u veljači 1945. godine za vrijeme održavanja one glasovite konferencije na kojoj su Stalin, Churchill i Roosevelt dijelili svijet. S državnicima su na Jaltu stigla i tri njihova sobara. Rus Griša, Inglez Theoli i Amerikanac Larry. Oni su zaduženi da čuvaju i zrače rublje šefova triju svjetskih velesila. No, pustimo sad podjele i njihove gače.
naš orkestar večeras će svirati posljednju pjesmu iz ovog glasovitog mjuzikla. Neka cijeli ovaj svijet još sjao u suncu. Neka naša zemlja sva postane sretna. Neka cijeli ovaj svijet zove se bajka, zelena i mirisna, cvjetna sva i nevina, livada i sna. Hunting High and Low 1985.
S tim kako kombinira synth-pop s različitim instrumentima, uključujući akustične gitare, klavijature i bubnjeve. Izvodna verzija iz 1984. tek nije uspjela ući na ljestvicu u Ujedinjenom Kraljevstvu, kao ni druga verzija u prvom od svoja dva izdanja iz 1985. godine. Drugo od tih izdanja našlo se na ljestvici u rujnu 85. dosegnuši drugo mjesto na ljestvici singlova u Velikoj Britaniji u listopadu. U Sjedinjenim američkim državama u listopadu 85. singl je bio na prvom mjestu Billboardove Hot 100 liste. Bez sumnje potpomognut širokim izlaganjem na MTV-u inovativnog glazbenog videa redatelja Steve'a Barona, koji prikazuje bend u animiranoj sekvenciji 3D skice uživo tehnikom rotoskopiranja. To znači. Video je osvojio 6 nagrada i bio nominiran za 2 na MTV Video Music Awards 1986. godine. Singl je prodan u više od 7 milijuna primjeraka diljem svijeta, što ga čini jednim od najprodavanijih singlova svih vremena. 2020. spot je ušao u klub onih preko milijardu puta pregledanih video spotova. A nakon ove izvedbe i snimke, bit će preko milijardu. Izvolite. Napisali su je članovi benda i tekstopisci Ben Berger i Ryan McMahon. Pjesma je utemeljena na iskustvu glavnog pjevača Nicolasa Petrise u noćnom klubu u Los Angelesu. Njegova djevojka pozvala ga na ples, što je inspiriralo naslov pjesme. Nicolas se zamolio, odnosno zamislio pjesmu kao himnu za opuštanje, frustracije i za zabavu. Pjesma je digitalno objavljena kao glavni singl s albuma Talking is Hard 10. rujna 2014. a postala je najveći hit single benda do danas, dosegnuši četvrto mjesto na Billboardovoj Hot 100 ljestvici i postavši hit broj 1 na ljestvici Alternative Songs časopisa i na Hot Adult Contemporary ljestvici. Izvan Sjedinjenih Država, Shut Up and Dance bio je na vrhu ljestvice u, nećete vjerovati, Poljske.
Dospio je među prvih 10 na ljestvicama u Australiji, Kanadi, Njemačkoj, Izraelu, Republici Irskoj i Ujedinjenom Kraljevstvu. Među 20 najboljih na ljestvici u Novom Zelandu i Švedskoj, te među prvih 30 na ljestvici u Nizozemskoj. Bend je izvodio Sharp and Dance u The Tonight Show starring Jimmy Fallon, Late Night with Seth Meyers, Jimmy Kimmel Live, The Ellen DeGeneres Show i Good Morning America. Nije ovo najteže što večeras moram pročitati, hvala ti Mira. Veselja vam još na vješće tijekom večeri, a sada Shut Up and Dance. Hoće li ikada više voljeti i napisao potpuno nove engleske stihove o muškarcu koji hvali sposobnost svoje plesne partnerice da utječe na njegove srce načinom na koji se njiše za vrijeme plesa. Ova nova pjesma pod nazivom Sway postala je standard u pop repertoaru. Prvu verziju koja je dostigla značajan uspjeh u Sjedinjenim Državama snimio je pjevač Dean Martin
s orkestrom Dika Stopila 1954. godine. Svejn! I kontrastu između dvojice pjevača, Bevijevog falseta i Morrisovog baritona. Band je osvojio 6 Grammy-a od 17 nominacija, 4 American Music Award od 12 nominacija. Ostale brojne nagrade nećemo ni nabrajati. Časopis Rolling Stone ih je nazvao inovativnim, preciznim, ali senzualnim, proračunatim, ali uzbudljivim, uz napomenu da je ovaj band promijenio zvuk crnačkog popa. VH1 je opisao IWF kao jedan od najvećih bendova koji je od samog početka uzor mnogim glazbenicima i bendovima, a to su i danas. Namač orkestar, Buhački orkestar, DVD Velika Gorica, večeras osvirati potpuri od 3 njihova hita, Let's Groove, Boogie Wonderland i Sing a Song. Thank you.
Ennio Morricone, sigurno nema osobe koja nije čula za njega. Jedan je od najpoznatijih skladatelja filmske glazbe. Skladao je glazbu za više od 400 filmova. Najveću popularnost i svjetski ugled stekao je suradnjom sa režiserom Sergejom Leoneom, skladajući glazbu za špageti westerne. Dodatnu slavu stekao je 1977. kada je počeo skladati za filmsku industriju u Hollywoodu. Originalnim stilom Morricone je značajno obogatio talijansku i svjetsku filmsku glazbu i postao uzor mnogim mlađim skladateljima. Neki ga spominju kao najvećeg skladatelja filmske glazbe uopće. Morricone se također vrlo uspješno bavio i dirigiranjem, a zanimljivo je da je bio diplomirani trubač. Naš orkestar izvešće Porfuri pod nazivom A Morricone Portrait, u kojem ćete čuti glazbu iz tri filma. My Name is Nobody iz 1973. Meteo iz 1970. I Here's to You iz 1971. Ajmo tumačiti da čujete. Thank you.
Untold Story of the Witches of Oz. Musical je temeljen na knjizi naslova Wicked, The Life and Time of the Wicked Witch of the West. Gregorija Maguirea, objavljeno je 1995. godine. Autor originalne glazbe i stihova je Steven Schwartz. Musical je prvi put izveden na Broadwayu u listopadu 2003. Originalna broadwayska produkcija osvojila je 3 nagrade Tony i 7 nagrada Drama Desk, dok je album sa originalnom glumačkom postavom dobio nagradu Grammy. Svojom 6681. izvedbom u listopadu 2019. nadmašila je Jadnike, Les Miserables, i postala 5. najbolje izvođena predstava na Broadwayu. U 2016. Wicked je premašio milijardu dolara ukupnog prihoda na Broadwayu. U 2017. Wicked je nadmašio Fantoma iz opere kao drugi najzaslužniji musical na Broadwayu. Čujemo Wicked u izvedbi našeg kuhačkog orkestra. Thank you.
sada će se orkestru pridružiti njihove goše, tri nete, ženski vokalni trio, uglavnom trio iz Zagreba, primarno orijentiran na popularnu glazbu prve polovice 20. stoljeća i zlatnu eru swinga. Uzori su im The Boswell Sisters, The Andrews Sisters i ostale Sisters. Trio izvodi vintage aranžmane popularnih pjesama po uzoru na The Pumpkin Sisters, postmodern, nije Sisters nego Jukebox i ostali izvođači bliski njihovom glazbenom izrazu. Sastav njegove usko harmonijsko više glasi uz koreografiju prilagođenu glazbi koju izvodi. Nastupaju a cappella uz pratnju jednog instrumenta, to su uglavnom kontrabas ili klavijature, odnosno uz komorni orkestar. Od osnivanja kraja 2015. godine, trinete nastupaju na koncertima u organizaciji vokalnog studija Baha Bundus i na privatnim događanjima. Nekoliko godina zaredom nastupale su na Svjetskom danu glazbe u Zagrebu, a sudjelovale su i u programu Zagrebačkog adventa, kao i na kulturnom događanju Zagrebačka dvorišta, cijelovečernim koncertima. Večeras će nastupiti njih dvije, Sonja Jerković, koja je inače velikogoričanka, i Maja Veradin Vuksanović. Će nam se prvo predstaviti bez orkestra, a na klaviru će ih pratiti Teo Vizintin. Izveće nam Christmas medley u vlastitom aranžmanu, kompilaciju sastavljenu od tri vrlo popularne starije božićne pjesme. Let It Snow iz 1945. Winter Wonderland iz 1934. I Sleigh Ride iz 1946. Show. We're riding in a wonderland of snow.
it's grand, just holding your hand. We're gliding along in a song of a wintry fairyland. Later on, welcome fire, as we dream by the fire, to face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. To face unafraid the plans that we made, walking in a winter wonderland. A u to vrijeme godišta mir se svijetu navješta, poreženjem djetešca kom je majka djevica. Anđeli se javili, rajsku pjesmu slagali, slava Bogu pjevali, a mir ljudima prosili. Dobro su nam znane riječi hrvatske božićne skladbe u to vrijeme godišta ili izvorno u sve vrijeme godišta. Vrlo je popularno u Dalmaciji sa čak 30 kitica. U izvornom obliku opjevava cijeli božićni događaj. U njoj se nalaze svi akteri događaja Kristova rođenja. Uz trinete slobodno i sami zapjevajte, jer siguran sam da riječi ove pjesme svi znamo. Pjesma je u izvedbi Binga Crosbya postala najprodavaniji singl svih vremena.
Prevedena je na mnoge svjetske jezike, a otpjevalo ju je više od 150 pjevača u preko 500 različitih obrada. Računa se da je prodana u naknadi od preko 100 milijuna primjeraka. Večeras će za vas otpjevati Trinete, naravno uz pratnju Kukaškog orkestra DVD Velika Gorica. Za 500.000 primjeraka notnih zapisa i više od 30.000 ploča prodanih unutar 24 sata u verziji za Bluebird Records koju su izradili George Hall and his orchestra. Vokal je otpjevao Sonny Schuyler i bila je vrlo popularna 1934. godine, te je dosegnula vrhove raznih top ljestvica tog vremena. Pjesmu je snimilo više od 200 izvođača, uključujući Bing Crosby i The Andrews Sisters, The Crystals, Mariah Carey, Neil Diamond, Bruce Springsteen, Frank Sinatra, Bill Evans, Chris Isaac, The Temptations, The Carpenters, Michael Bublé, Louis Miguel i The Jackson 5. Još jednom Trinete uz naš orkestar, a zaželimo ritualno čvrsto, željno i iskreno, možda se i sam Santa Claus pojavi na našem koncertu. Yeah.
klarinete, dajmo još jedan veliki pljesak. The Christmas Song snimio je Nat King Cole 1946. godine, a kasnije su je na svom albumima snimili Frank Sinatra, Ricky Nelson, Stevie Wonder, Jackson 5, James Brown, Celine Dion, Christina Aguilera, Justin Bieber i mnogi drugi. Procjenjuje se da je snimilo preko 70 izvođača diljem svijeta. Večeras se snima i naš orkestar. Ajde, poslužite nam primjer. Thank you.
Merry Little Christmas, jedna od najpopularnijih pjesama koje se izvode u božićnom razdoblju. Napisali su je Hugh i Ralph Blaine 1943. godine za film Meet Me in St. Louis, u kojem je otpjevala Judy Garland. Večeras u orkestralnoj verziji. Da ste uživali u koncertu. Da, da.
nadam se da ste svi dobro i da su svi naši najmiliji dobro. Eto nas pri kraju našeg petog božićno-novogodišnjeg koncerta. Iza nas je još jedna godina predivnog druženja. Ove godine smo opet bili na Međunarodnom festivalu u Malom Lošinju, gdje smo se sjajno proveli i ponovno ostavili sjajan umjetnički dojam. Ovom prigodom... upućujem i javnu zahvalu predsjedništvu DVD-a što su nam omogućili odlazak na festival i izdvojili znatna sredstva za putovanje. Mi bi voljeli ići tamo i do godine, pa evo je apelujem na sponzore da nas podržite u sljedeću. Ja ću reći na mikrofon, ako neko nije čuo Sveni, svečano upećamo. Učite na vrijeme da ne bi popravili ocjene u prvom mjesecu, prvom tjednu, šestog mjeseca. Na meni je da zahvalim. Prvo moram zahvaliti na podršci vodećih ljudi iz našeg DVD, prvenstveno predsjedniku Svenu Fabijančiću i upravnom odboru na realizaciji ovog koncerta. Slijedno je stvarno da nam je angažirano kao predsjednik i hvala sve na tome. Zahvaljujem profesoru Borutu Vidoševiću, ravnatelju umjetničke škole sa kojim imamo sjajnu suradnju i podršku glede naše djece. Večeras, nažalost, nije s nama, bolestan je. Svakako moram pozdraviti gospodina koji je mene dole na ovom mjestu, dirigenta ovog orkestra, profesor Tomislav Špoljar. Tomica, hvala. Pozdravljamo pratiti u Kugu Velikoj Gorici zna za gospodina. Tu je Tomica. Tu sam. Hvala vodećim ljudima iz Pučkog otvorenog učilišta što su nam i ove godine ustupili ovo predivnu dvoranu na čelu sa gospodinom Draženom Kurilovčanom. Hvala našem dragom voditelju Alenu Konjeviću na elokventnoj konferenciji. Hvala velikogoričkim medijima koji reklamiraju ovaj koncert. Evo koliko ja odavde vidim, dvorana je puna. Pa eto, jedan presjek za medije. Hvala našim večerašnjim gošćama Trinetama ili večeras Duanetama koje su nam uljepšile vezano sa svojim glasovima. Hvala Dedu Mrazu koji je uspio zastati i prisustvovati na našem koncertu, unatoč pretrpanom rasporedu i nadam se da je uživao našim izvedbama. Možda je uspjeti na veliko hvala vama, dragim roditeljima, koji ste prepoznali ovaj orkestar kao nešto pozitivno, nešto lijepo, kao mjesto gdje će vaša djeca naučiti nešto više o glazbi, o međuljudskim odnosima, gdje će djeca se družiti i uživati u skupnom muziciranju, upoznavati nove ljude, nove prijatelje, vidjeti i doživjeti nešto što ne bi doživjeli da nisu u ovom orkestru. Hvala vam. Hvala publiko što ste došli na koncert ili koncerti, postoje zbog publike. A sami je najveća hvala idemo prekrasnim ljudima koji su za vas upriličili večerašnji koncert. Zdravim glazbenicima koji je najprije obodljena. Ono što si gledamo krenuo i predatko govorimo, volim vas.
I na kraju, večeras, u Puhačkom orkestru 99 Velika Gorica, svirali su na oboji Marko Požgaj. Na flautama Lora Ligan-Keletrić, Višnja Orešković, Marko Stračić, Patrice Kralanec, Dehela Vodić, Dito Žurek, Sam Kakvić, Kavirina Nikola i Kakvić. Najžestvenija sekcija u orkestru. Na klarinetima Lovro Božinović, Josip Kožić, na saksofonima Rafael Lasić, Marko Srebrenović, Kino na trubama Marko Kopilović, Veronika Kantarević, Stefan Kopilović, Andrej Luković, sad znamo ko je dovuka najviše publike. Svaka čast. Na trombonu Toni Požgaj. Rastom, ali najveći šarmom izgleda. Naši dragi prijatelji, svi vrhunski profesionalci na svojim instrumentima. Zvonimir Marković na baritonu, Marija Janković na trombonu, Marija Golub na tubi. Kaže stara narodna, svaki gubitkom dobivamo dobitak. Tako smo gubitkom našeg bubnjara dobili večeras prvi put s nama, nadam se ne i zadnji put, na bubnjevima Elis Stopar. U zadnji čas. Moram spomenuti i naše drage članove koji su, nažalost, morali preskočiti večerasnu svirku zbog bolesti u zadnji čas. Kristina Vukoja, Ivana Stopić, Josip Kurilovčan. A posebna podrška od mene, osobno, i od svih naših članova orkestra, uz ova i DVD-a, hvala Sven, uz ova srca ide Vilimu Faberu. Volimo te i sva naša pozitivna energija usmjerena je na tebe. Hvala vam. Ovo je za sve nas jako emotivno, ko zna, zna, ko ne zna. Hvala vam i nadam se da se vidimo do godine, a Puhački orkestar 99 Velika Gorica i ja želimo vam sretan Božić i sretno novu godinu.
se iskreno nadam i vjerujem da mogu u ime svih vas u dvorani i u ime ovog orkestra od srca zahvaliti maestru Miru Tardiju što nam je zajedno s ovim krasnim mladim ljudima omogućio ovakvu izuzetnu večer. Hvala vam od srca i dajmo još jedan lijep večer. Kralj nebeski, od Marije, čiste djevice, na tom mladom ljetu veselimo se. Mladog kralja mi molimo. Ovim stihovima... ovim radom... započinje jedna od najsvečanijih hrvatskih božićnih pjesama, a ja vas lijepo molim i pozivam da je za kraj svi zajedno i složno zapivamo. Naravno, uz instrumentalnu pratnju Puhačka orkestra, DVD-a Gorica, Trinete. Nažalost, bilo je ovo sve za večeras. Hvala vam što ste večeras bili sa nama. Želimo vam ugodne blagdane i sve najbolje u 2023. godini. Isto tako i našem orkestru.